Pišljivih 100-tisuća godina? Ili puno više? Kako je uopće nastao? Postupnom evolucijom i grananjem stabla homin ili na neki tajanstveniji način? Poprilična količina dokaza modernog je čovjeka da se 100 prošlost. Da se čovjek zapita koliko je samo zaboravljene povijesti iza nas. Uglavnom se to i pitamo ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Gospodin Michael Cremo u goste nam je stigao po drugi put iz Bhaktivedanta instituta iz Los Angelesa. On je, ako slučajno niste gledali prethodnu emisiju, autor dviju, pa po mojem mišljenju možda i najkvalitetnijih knjiga iz rubnih područja znanosti. Jedna se zove Ljudska devolucija, a druga, makar je ta druga u stvari prethodila prvoj, zove se Zabranjena arheologija, odnosno u svojoj skraćenoj verziji koja je dakle sa 900 strana smanjena na nekakvih 400-500 koje su ipak malo lakše začitati, skrivena povijest ljudske vrste. Dakle, današnja tema je zabranjena arheologija. Dobar dan, dobro večer. Dobar dan, dobro večer. Okay. Tako jednostavno i precizno odgovorite što jeste zabranjena arheologija i koju je uopće zabranio? Promatramo li arheologiju kao veliki muzej, vidjet ćemo kako je ljudima dozvoljen ulaz u samo jednu malinu prostoriju toga muzeja. Ovdje imaju priliku vidjeti uporabne predmete i kosti koji govore u prilog sadašnjoj darvinističkoj teoriji o evoluciji čovjeka. U njoj stoji kako su ljudi nalik nama nastali prije 100 ili 200 tisuća godina, te da su prije toga postojala samo primitivnija majmunolika bića. No u tom velikom arheološkom muzeju ima još prostorija. One su zaključane lokotom. Svojim sam radom pokušao otključati ta vrata kako bi ljudi vidjeli što se još nalazi u arheološkom muzeju. U ostalim prostorijama vidjet ćemo mnogo dokaza u obliku ljudskih kosti, uporabnih predmeta i otisaka stopala, koji nam pokazuju kako ljudi na zemlji postoje već mnogo dulje nego što to većina znanstvenika smatra mogućim. Kako ste počeli istraživati podrijetlo čovjeka i što ste uopće očekivali kada ste krenuli? Jeste li bili iznenađeni kao što su to kasnije bili čitatelji vaših knjiga? Za tu sam temu razvio interes dok sam putovao svijetom i kada me počela zanimati Indija. Zainteresirala su me i drevna sanskrtska dijela iz Indije. Dio tih dijela koje govore o povijesti zovu se Purane. A ondje stoji kako ljudi poput nas postoje od kada ima života na zemlji. Smatrao sam to nevjerojatnim. Prvi sam puta za to čuo. Isto se naravno spominje u Bibliji i Kuranu, ali meni su pažnju privukla drevna sanskrtska dijela. Ti su se podaci u potpunosti razlikovali od materije koje sam učio u školi ili na fakultetu. Ondje sam samo slušao o Darwinovoj teoriji evolucije čovjeka, a ona kaže kako ljudi poput nas datiraju od prije 100 ili 200 tisuća godina. Tada sam se zapitao, jesu li podaci u drevnim sanskrtskim knjigama istiniti? Postoji li kakav fizički dokaz koji bi dokazao te pretočbe? Proučio sam i antropologije koji se danas upotrebljavaju. U njima sam pronašao samo dokaze koji govore u prilog Darwinovoj teoriji evolucije. Nakon toga sam poželio pogledati dublje, odnosno dalje od udžbenika i proučiti izvješća arheologa na različitim jezicima, francuskom, španjolskom, ruskom i engleskom. Želio sam ih sve proučiti. Pronašao sam nešto zanimljivo. Da su arheolozi otkrili dokaze o najranijim ljudskom postojanju.
Kada sam započeo istraživanje, uistinu nisam znao što ću pronaći. Namjeravao sam istraživati 8 tjedana, pronaći nekoliko zanimljivih slučajeva i napisati o tome članak, a potom ću se početi baviti nečim drugim. No 8 se tjedana pretvorilo u 8 mjeseci, a 8 mjeseci u 8 godina. Budući da je svaki slučaj vodio prema sljedećem, poput kriminalističkog romana. Jedan bi vas trag odveo prema drugome i tako dalje. Tako da je istraživanje trajalo 8 godina. Bio sam vrlo iznenađen jer nisam mislio kako će biti dovoljno slučajeva najranijeg ljudskog postojanja koji se suprotstavljaju danas prihvaćenoj teoriji kako bi se napisalo jedno opsežno djelo. Možete li nam načelno predstaviti princip po kojem zapravo takvi dokazi nestaju iz vida? Pretpostavljam da nije riječ uvijek o nekakvoj smišljenoj uroti. Mislim da je tu riječ o takozvanom filtriranju znanja. To je nešto uobičajeno. I znanstvenici i povjesničari umjetnosti to razumiju. Ovisi o teoriji kako će se s dokazima postupati. A ja sam pokušao pokazati kako taj proces funkcionira u arheologiji. Zamislimo filtar koji predstavlja utvrđeno shvaćanje koje većina znanstvenika posjeduje o temi ljudskog postanka. Izvještaji o dokazima koji se slažu sa shvaćanjem vrlo jednostavno prolaze kroz intelektualni filtar, što znači da će učenici o tim dokazima čitati u udžbenicima. Ljudi će o njima slušati od znanstvenika na televiziji, a u muzejima će vidjeti izložke uporabnih predmeta. No budu li postojali podaci koji radikalno osporavaju stav većine, oni će se filtrirati i odstraniti, što znači da o tim dokazima nećemo mnogo saznati. Ovdje nije riječ o sotonističkoj uroti u svrhu prešućivanja istine. Postupak filtriranja znanja funkcionira na mnogo suptilniji način. Znanstvenici ne misle kako prikrivaju istinite dokaze zbog koji bi ljudi s nevjericom gledali na te teorije, već razmišljaju kako s takvim dokazom zacijelo nešto nije u redu. Ne znaju točno reći što ne valja. Možda imaju čitav popis mogućnosti kako s dokazom nešto ne valja. Ne misle kako prikrivaju prave dokaze koji osporavaju njihovu teoriju, već da nešto s tim dokazima nije u redu, ali ne mogu uperiti prstom na nešto određeno. Contradicts their theories. They just think something must be wrong with this evidence, but they're not able to say exactly what is wrong. Je li to razlog zbog čega na 900 stranica vašeg izvornog izdanja knjige koristite puno slučajeva iz 19. stoljeća? S obzirom da se može primijetiti da mnogi znanstvenici tada nisu još imali nekakav znanstveni okvir, neku teoriju za koju bi se uhvatili, pa su jednostavno prenosili ono što su vidjeli, što su zaključili iz terenskog rada. Istina je. Postupak filtriranja znanja događa se sve do danas, tako da su mnogi slučajevi spomenuti u knjizi iz razdoblja 20. stoljeća. A kao što kažete, mnogi od njih su iz 19. stoljeća, a za to postoji razlog. Nakon što je Darwin napisao knjigu Postanak vrsta, znanstvenici širom Europe krenuli su u potragu za karikom koja je nedostajala. Tražili su dokaze o biću između čovjeka i majmuna, koje je trebalo predstavljati evolucijsku vezu između vrlo staroga majmuna i modernoga čovjeka. Tražili su po cijelome svijetu, ali dokaze nisu pronalazili. Pronašli su dokaze kako su ljudi poput nas postojali prije mnogo milijuna godina. U to su nas vrijeme s dokazima upoznavali znanstvenici i stručna znanstvena literatura. Bio je to i predmet rasprave na glavnim međunarodnim znanstvenim konferencijama. Kao što smo spomenuli, nije se znalo kako je evolucija čovjeka tekla kroz vrijeme. Mislili su da je ta karika koja im nedostaje iz još ranijeg vremena.
Godine 1891. dogodilo se nešto vrlo važno. Nizozemski istraživač Dubois otišao je na otok Javu u potrazi za karikom koja nedostaje. Mislio je kako je pronašao. Na Javi je pronašao lubanju, primitivna izgleda i bedrenu kost. Sastavio ih je i izjavio kako je pronašao čovjeka majmuna s Jave. To je karika koja im je nedostajala. Te su kosti prema nalazima geologa bile stare otprilike 2 milijuna godina. Potom su morali odlučiti. Imamo dio koji nam je nedostajao. Pronašli smo čovjeka majmuna i star je oko 2 milijuna godina. Što sada učiniti sa svim ostalim dokazima koje su pronašli znanstvenici ranije, a koji ukazuju na činjenicu kako su ljudi postojali prije 10, 20 i 50 milijuna godina? Tada su odlučili kako je bolje sve staviti na stranu i o tim dokazima više ne govoriti. Uostalom, činilo im se nemoguće, budući da im je nedostajao dio ljudske evolucije od prije 2 milijuna godina. Prema tome, ljudska bića nalik nama nisu mogla postojati prije toga vremena. Tada je započelo filtriranje znanja. Zanimljiv je taj izraz karika koja nedostaje. Ona odmah stvara sliku nekakvog lanca, međutim, na temelju vaše knjige može se zaključiti da uopće nema lanca, a ne da karike nedostaju. Je li to točno? Vjerujem kako je čovjek majmun živio u prošlosti, ali postoje dokazi da su u isto vrijeme uz njega živjeli i ljudi poput nas. Stoga, kada razmotrite sve dokaze koje sam naveo u knjizi, shvatit ćete da nije riječ o evoluciji, već o koegzistenciji. Da, postojao je čovjek majmun, no istovremeno su postojala i ljudska bića poput nas. Ono što će postati arheološki dokaz, prvo treba iskopati, ali ponekad pojavi se čudna potreba da ga se opet zakopa. Mogu vam ukratko ispričati jednu zanimljivu priču koju smo otkrili. Riječ je o otkriću kamena bola. To je kamen s urezanim žlijebom u koji se stavlja kožni remen te se baca kako bi se njime lovile životinje. Kamen bola pronađen je usađen u površinu hridine u Južnoj Americi. Stijena u kojoj se nalazio datira iz doba od prije 2 do 3 milijuna godina. Čovjek koji je otkrio taj kamen znao je kako će takva objava izazvati skepsu. Stoga je kamen ostavio na mjestu tako da se tek nadzirao na površini hridine. Doveo je nekoliko uglednika s područja geologije i arheologije. Pred njima je potom kamen otkrhnuo iz hridine. Stručnjaci su posvjedočili kako je kamen iz razdoblja Pliocena, dakle star 2 do 3 milijuna godina. Vidjeli su kako je iz hridine odstranio kamen koji je bio usađen u hridinu, te da je predmet rada ljudskih ruku. Što mislite da se nakon toga dogodilo? Jesu li ljudi znanstveno prihvatili kako je čovjek zasigurno postojao u Južnoj Americi prije 2 do 3 milijuna godina? Nipošto. Jedan od stručnjaka koji je bio ondje u svom izvješću napisao kako je moguće da je taj čovjek s njima zbijao neslanu šalu. Možda je u hridi napravio udubinu, pripremio cement koji nalikuje stijeni, zacementirao kamen bola te nas sve prevario. Na taj način dokaz odbačen. Godine 1880. glavnog vladinog geologa u Kaliforniji, J.D. Whitneya, zainteresiralo je neočekivano otkriće 90 metara ispod planine Table Mountain. Tražeći zlato, rudari su naišli na različite primjerke kamenog oruđa poput mužara, maljeva i kuhača. Nevjerojatno je da su slojevi stijene u kojima su predmeti pronađeni stari 55 milijuna godina. Whitney je o tim nalazima napisao detaljan izvještaj, te je došao do uznemirujućeg zaključka. Moguće je da je čovjek milijunima godina stariji nego što današnji znanstvenici teorije evolucije tvrde. Za vrijeme istraživanja bilo je to vrlo zanimljivo. Slijedili smo tragove fusnota koje su nas vraćale natrag na literaturu. U nekoj nedavno objavljenoj knjizi znali smo pronaći fusnotu koja se odnosi na određeni dokaz. Uvijek su odbacivali taj dokaz nazivajući ga budalaštinom. Potom smo se vraćali i tražili na što bilješke upućuju. Nailazili smo na složenije izjave u kojima stoji kako je riječ o gluposti. Nakon toga smo se vratili još dalje i pronašli čitavu knjigu koja službeno odbacuje ta otkrića. Znali smo otići još korak unatrag i pronaći mnogo različitih knjiga i radova koji navode pozitivne dokaze koji su izneseni na vrlo ozbiljan način.
Govorimo o filtriranju znanja, a to je temeljna značajka znanosti. To je ujedno i temeljna značajka ljudske prirode. Ljudi filtriraju ono što se ne uklapa, što se ne čini smislenim i nije u skladu s predlošcima i njihovim načinom razmišljanja. Dokazi na području znanosti koji nisu u skladu s prihvaćenim predlošcima se eliminiraju. O njima se ne podučava niti raspravlja. A ljudi koji su obrazovani kako bi podučavali prirodne predmete, za te dokaze nikada ne saznaju. U Klerksdorpu u Južnoj Africi rudari su pronašli stotine metalnih kugli u slojevima koji datiraju iz prekambrija, a za koje se kaže da su stare oko 2,8 milijardi godina. Polemike se vode oko preciznih ureza koji se protežu oko središta nekih kugli. Stručnjaci u laboratoriju nisu mogli objasniti kako se to moglo dogoditi nekim poznatim prirodnim postupkom. Prema riječima kustosa muzeja u Klerksdorpu, Rolfa Marksa, ove su sfere zagonetka. Izgledaju kao da ih je izradio čovjek, a u doba zemljene povijesti, kada su dospjele po stijenu, nije bilo inteligentnog oblika života. Nije nužno riječ o smjerenoj uroti, u smislu da se skupina ljudi skupila u zadimljenoj prostoriji te se dogovorila kako će obmanjivati javnost. To se unutar znanstvene zajednice dogodilo automatski. Kada se određeni dokaz ne slaže s prevladavajućom teorijom, znanstvenici automatski o tome ne žele pisati ni izvještavati. A sve to znači da znanost neće uspjeti napredovati onako kako se nadamo. Evo, predlažem da sada na neki način prođemo kroz vrste i tipove dokaza koje vi koristite u knjizi Zabranjena arheologija. Knjigu počnete sa zanimljivom pričom o prastarom otisku ljudskog stopala. Pa nema razloga da i mi našu priču ne počnemo s istim primjerom. Yes, in 1979, Mary Leakey, a very famous Mary Leakey, poznata arheologinja, godine 1979. objavila je da su u istočnoj Africi kod mjesta Laitoli u Tanzaniji pronađeni otisci stopala. Ovdje se nalazilo mnogo otisaka i Mary Leakey je u svom prvom izvještaju napisala kako su pronađeni otisci jednaki otiscima današnjega čovjeka. Dakle, upravo onakvi kakve bismo i mi ostavili kada bismo hodali plažom. Ti su tragovi stopala pronađeni u slojevima stijene starim oko 3.700.000 godina. Mary Leakey, budući da je vjerovala u teoriju evolucije, nije vjerovala nalazima. Kako je ona objasnila te otiske? Rekla je kako je zasigurno postojao nekakav čovjek majmun, čija su stopala odgovarala stopalima današnjega čovjeka. Možda je to i moguće, ali u ovome trenutku nema fizičkog dokaza koji bi to potvrdio. Imamo kosture čovjeka majmuna koji je postojao u to doba. Zove se Australopitek. Stopalo Australopiteka ne izgleda poput stopala modernoga čovjeka. Na primjer, prsti na nogama vrlo su dugi, kao naši prsti na rukama, osobito prvi prst, koji je izrazito dug i može se pomicati u stranu, poput palca na ruci. Tako stopalo nije moglo načiniti otiske stopala koje je pronašla Mary Leakey. Jedino biće koje znanost poznaje, a koje ima stopalo, jednako stopalu modernoga čovjeka, jest ljudsko biće, poput nas. Što je Mary Leakey zapravo pronašla? Smatram da je pronašla dokaze kako su ljudi poput nas živjeli prije gotovo 4 milijuna godina u Africi. Možete li nam dati nekoliko primjera vezanih uz stvari koje nisu toliko atraktivne prosječnom gledatelju kao što su to recimo kosti? Vode se velike rasprave da li je zarez na kosti prirodnog ili umjetnog podrijetla. Također tu su i eoliti, paleoliti, neoliti, dakle neka vrsta primitivnih oruđa. U koju starinu nas nalazi tih oruđa vode? Mnogo je vrsta dokaza koji pokazuju prisutnost čovjeka u davnim vremenima. Spomenuli ste zarezne kosti. Na primjer, u mjestu Biliju u Francuskoj istraživači su pronašli kosti nosoroga stare oko 20 milijuna godina. Sama po sebi ova činjenica nije neobična. Znamo da je nosorog živio u Europi prije 20 milijuna godina, tijekom miocena. Neobična činjenica vezana uz te kosti jest da su se na njima nalazili znakovi rezanja, kakve na kostima danas se može napraviti mesar.
Dokaz je to kako je tada nekakvo inteligentno ljudsko biće živjelo i lovilo životinje, te ih klalo. A na kostima se vide tragovi stari 20 milijuna godina. Pronađeno je i kameno oruđe kojim su se koristili u te svrhe. Ti se predmeti zovu eoliti. Riječ je o vrlo primitivnom kamenom oruđu s tragovima. Na taj način ljudska ruka modificirala komade kremena u svrhu izrade oštrice namijenjene rezanju. Ovakvo primitivno kameno oruđe pronađeno je na mnogo mjesta u Europi, primjerice u Engleskoj. Ondje je istraživač Benjamin Harrison pronašao oruđe u slojevima stijene starim 2 milijuna godina. Nalazi su pronađeni i u vrlo starim stijenama širom Europe. Često se može čuti primjedba da ako su već ljudi toliko dugo na zemlji, pretpostavlja se da su nešto cijelo to vrijeme radili. Pa gdje su onda ostaci nekakvih naprednih kultura u drevnim epohama? Naravno, na prvi pogled se čini da takvih nalaza nema. Međutim, vi ipak navodite neke primjere od građevina do raznih predmeta za svakodnevnu upotrebu. Možete nam nabrojati neke od tih primjera na kojim su dubinama nađeni i nešto što bi nas moglo odvesti prema zaključku da su zaista postojale drevne civilizacije u drevnim vremenima? Dakako, neki će ljudi pomisliti kako je kameno oruđe vrlo primitivno, ali i što je s predmetima koji ukazuju na višu razinu kulture? Ima zanimljivih otkrića te prirode, primjerice u SAD-u, u Long Ridgeu. Ondje su prilikom bušenja bunara dosegnuli dubinu od 30 metara, gdje su pronašli bakreni novčić. Na jednoj se strani novčića vidjelo lice i neobično pismo, a na drugoj isto tako ljudski oblici te neobično pismo. Obratili smo se geolozima iz države Illinois kako bismo ih pitali koliko su slojevi stijene na dubini od 30 metara na tom mjestu stari. Odgovorili su oko 400.000 godina. Prema današnjem shvaćanju povijesti, prvi kovani novac nastao je u Maloj Aziji, na prostoru današnje Turske, 1000 godina prije nove ere. Na mjestu pronalaska u SAD-u otkrili su kako je kovani novac bio u uporabi prije 400.000 godina. To je nevjerojatna činjenica. U jednom slučaju u SAD-u neka je gospođa stavljala ugljen u peć. O tome je izašao i članak u novinama Morrisonville Times iz 1892. I tom se prilikom komad ugljena prepolovio. Ta je gospođa u njemu pronašla zlatni lanac dug 10 centimetara. Taj lanac bio lijepo izrađen. Sasvim je sigurno kako je lanac bio doista u komadu ugljena, budući da su 2 komada ugljena visjela s njegovih krajeva. Iz izvješća možemo saznati iz kojeg rudnika ugljen dolazi. Potom smo se obratili geolozima iz države Illinois, koji su nam rekli kako je ugljen iz tog rudnika stara više od 300 milijuna godina. Dakle, nije pronađeno samo primitivno kameno oruđe, već i različiti predmeti koji ukazuju na višu razinu kulture. Na nekim mjestima su nađeni i zidovi, stupovi, u koje nas to starinu vraća. Tako je. U jednom vrlo zanimljivom slučaju, rudari u mjestu Havana u državi Oklahoma ušli su u rudnik dubok više od 3 kilometra. Kako bi raznijeli ugljen, koristili su se dinamitom. Kada su raščistili prostor, ugledali su kameni zid izrađen od kamenih blokova pravilnog kvadratnog oblika, veličine 15 centimetara. Pieces of stone very regularly shaped, about 6 inches square. And they said ploče su bile uglačane toliko da su djelovale poput ogledala. Ugljen iz tog rudnika star je više od 300 milijuna godina.
Rudari su o tome izvijestili nadležne, nakon čega su izvedeni iz rudnika i poslani drugamo, a rudnik su zatvorili. Riječ je o vrlo zanimljivom slučaju. Ipak postoji jedan rekorder među tim svim artefaktima. Taj rekorder stiže iz Afrike. Riječ je o metalnim kuglama. Što ste zaključili o tim nalazima, ako ne možete uopće ispričati priču o metalnim kuglama za koje ste u vašoj tabeli napisali da su stare čak, to jest sloj iz kojeg potiču, star čak 2 milijarde godina i 800 milijuna, ako se ne varam. Rodari su kod mjesta Ottosdalen na području zapadnog Transvalda u Južnoj Africi pronašli mnogo okruglih metalnih predmeta, promjera oko 2 cm. Najzanimljivije obilježje su usporedni urezi koji se protežu oko središta svakoga predmeta. Neki imaju 2 usporedna ureza, neki 3, a neki samo 1. Predmete smo prikazali na programu najveće američke televizijske kuće NBC u emisiji Tajanstveno podrijetlo čovjeka. Prije prikazivanja na NBC-u su rekli kako žele da predmete provjeri neovisna metalurška tvrtka. Predstavnici tvrtke pregledali su predmete i kazali kako ne mogu objasniti njihovo prirodno stvaranje u slojevima zemlje, što znači da ih je zacijelo izradila inteligencija nalik ljudskoj. Problem je činjenica da su predmeti pronađeni u slojevima stijene starim 2 milijarde 800 milijuna godina. Jednom sam prilikom otišao na to mjesto u Južnoj Africi i upoznao glavnog inženjera. Pokazao mi je komad mineralne stijene s nekoliko okruglih predmeta koji su čvrsto uglavljeni u mineral. Na njima su bili utori koje je s jedne strane pokrivao kamen. Bio je to izvanredan prizor. Vrlo zanimljiv slučaj. Možda će neki znanstvenici pronaći objašnjenje kako su kugle stvorene prirodnim putem, ali do tada bismo trebali razmotriti mogućnost da su predmete stvorila bića inteligencije nalik ljudskoj prije 2 milijarde godina. Ako je čovjek doista živio tako davno kao što piše u knjizi Michaela Crema i Richarda Thompsona, mora biti da se susreo s dinosaurima. Ako jest, je li to moguće dokazati? Neki kažu da je. My reaction was one of shock. Zaprepastio sam se. Čuo sam za otiske ljudskih stopala pronađene na ovom lokalitetu, na obalama rijeke Pelaksi, u blizini grada Glen Rose u Teksasu, no bio sam pomalo sumnjičav. Nakon uklanjanja slojeva stijene, zajedno sa svojim ljudima, iskopao sam niz otisaka dinosaura. Otisak dinosaurova stopala iznosio je 47 cm, a otisak ljudskog stopala 40 cm. Iskopali smo 12 otisaka stopala u nizu. Kada pronađete uzastopne otiske stopala lijeve pa desne noge i vidite kako je biće hodalo, te da je korak odgovarajuće dužine, tada morate protumačiti kako otisci pripadaju ljudskoj vrsti. Neki tvrde kako su otisci stopala na obali rijeke Pelaksi prijevara, te da su urezani u vapnenačku podlogu kako bi poslužili kao turistička atrakcija. Pronašli smo tragove koje vode ispod vapnenačkih grebena. Uklonili smo grebene, jednu kamenu ploču za drugom, i pronašli otiske stopala dinosaura i trag ljudskih otisaka stopala koji se nastavljaju ispod grebena. Ti su dokazi stvarni. Prilikom svog prvog posjeta lokalitetu Glen Rose 1984. godine vidio sam otisak koji nazivamo Burdick print. Tada sam pomislio kako otisak izgleda previše savršeno. Očito je riječ o otisku ljudskog stopala s vidljivom petom, svodom, metatarzalnim dijelom, prvim prstom, odnosno palcem, drugim, trećim, četvrtim i petim prstom. Nakon što smo pregledali otisak, ustvrdili smo kako je sasvim sigurno riječ o skorenoj vapnenačkoj stijeni iste geološke formacije u kakvoj se nalazi i otisak stopala dinosaura. Ovdje možete vidjeti presjek. Jasno se vide obrisi ispod palca, a i struktura ispod svakog prsta.
Ovdje vidimo kalcitni dio. Na tom se mjestu koncentrirala sila i proizvela nosivu strukturu, a geolozi upravo to i traže. Isključili smo mogućnost da je otisak urezan. Sasvim sigurno je to originalan otisak. Kažu da je ovo fosilni nalaz prsta ljudskog bića pronađen u istom geološkom sloju poput tragova dinosaura, starom više od 100 milijuna godina. Vidimo nešto što nalikuje noktu i kutikuli i suženju, dakle ljudskog je oblika. Nakon što sam vidio CT snimku, više nisam sumnjao. Ovdje vidimo oblik prsta, tkivo ispod kože, kost, pregibe i ligament. To mi govori kako je riječ o ljudskom prstu. Posjedujemo predmete izrađene ljudskom rukom koji su pronađeni u središnjem Teksasu, u istom sloju gdje su pronađeni otisci stopala i ostaci dinosaura. Pronašli smo čekić koji je izradila ljudska ruka s netaknutim dijelom drške. Čini se kako se glava tog čekića sastoji od 96,6% željeza, 0,74% sumpora i 2,6% klora. Riječ je o prilično egzotičnoj mješavini. Razgovarao sam s brojnim fizičarima i predstojnicima brojnih laboratorija. Kažu kako je danas nemoguće proizvesti takav metal, budući da je riječ o spoju klora i željeza u obliku metala. Dio drške je pougljenio, što znači da su u nekom vremenskom razdoblju na nju morali utjecati toplina i pritisak. Ugljen je nemoguće proizvesti prisustvom ovih materijala. Potrebna je kompresija čitavog sloja, stvaranje topline kako bi materijal pougljenio, čak ako se to i dogodilo ubrzano. U slučaju da je čekić jednostavno pao u pregrade, nikakav postupak nije mogao pougljeniti dio drške. To znači da je onamo smješten kada se stijena stvrdnjavala i formirala. Mnogi moji suradnici istraživali su čitavo područje. Bio sam ondje nebrojno mnogo puta. Pronašli su dio površine sloja, sloj same stijene, koja je potpuno jednaka materijalu svrnute mase. Otisci stopala dinosaura pronađeni su u neposrednoj blizini. Zatim se iznad te površine sloja nalaze slojevi stijene u kojima nema ostataka dinosaura. Materijal koji se slaže sa stvrnutom masom oko oruđa nalazi se u nižim područjima sloja, gdje se nalazi i ostaci dinosaura. Naši se dokazi sastoje od gomile podataka. Tu su skupine otisaka ljudskih stopala, potom izolirani otisci ljudskih stopala, skupine otisaka stopala dinosaura i izolirani otisci, ljudski prst i predmeti izrađeni ljudskom rukom. A svi su ti nalazi pronađeni u istom sloju. To znači da su čovjek i dinosaur živjeli u isto vrijeme. Do sad smo pričali o predmetima koji su posljedica nečijeg rada, pretpostavili smo ljudskog. Možemo li sad govoriti o kosturima? Drugim riječima, da li su ikada nađeni kosturi ljudi koji bi mogli nas voditi u tako daleku prošlost? The oldest najstariji kosturi čovjeka koje sam imao prilike vidjeti opisani su u publikaciji Geolog iz 1862. godine. Pronađen je cijeli ljudski kostur 30 metara ispod površine zemlje u okrugu McCuppen u državi Illinois. Prema tom zapisniku, odmah iznad kostura nalazio se debeli sloj kamena škriljevca u jednome komadu. To je važna pojedinost, jer ponekad, kada znanstvenici saznaju za takva otkrića, kažu kako kostur očito nije star, već je nekako dospio na dubinu od 30 metara. U ovome slučaju to nije moguće iz razloga što sloj stijene iznad kostura nije bio slomljen i u potpunosti je kostur izolirao od površine. Obratio sam se geolozima iz države Illinois i upitao ih koliko je stara stijena na dubini od 30 metara ispod škriljevca. Odgovorili su više od 300 milijuna godina.
To je izvanredno. Tada još nisu postojali čak ni dinosauri. Ima podataka i o ljudskim kosturima pronađenim u izrazito starim slojevima stijene. Na primjer, rudari su u rudnicima zlata u Kaliforniji iskapali tunele kako bi pronašli zlato. Duboko u tunelima, kod mjesta Table Mountain u planinama Sierra Nevade u Kaliforniji, pronašli su ljudske kosti i uporabne predmete. Kosti su pronađene u mnogo rudnika na području Kalifornije, koja su poznata po rudnicima zlata, a ne samo na jednom mjestu. Otkrića su znanstvenicima obznanili dr. J.D. Whitney, glavni geolog u državi Kalifornija. Meni su otkrića zanimljiva, jer su ljudske kosti i uporabni predmeti pronađeni u stijeni, koji znanstvenici moderne geologije procjenjuju starost od oko 50 milijuna godina. O tim otkrićima danas ne čujemo mnogo zbog procesa filtriranja znanja, no u znanstvenoj se literaturi o tome piše. Mnogo je još slučajeva na drugim područjima. Primjerice u Italiji u mjestu Castanedolo, gdje je italijanski geolog Giuseppe Ragazzoni pronašao nekoliko ljudskih kostura koji anatomijom odgovaraju modernom čovjeku, a iz geološke su formacije koja datira iz razdoblja Pleocena. Prema modernoj geologiji, ti su slojevi stijene stari između 2 i 3 milijuna godina. Dakle, nije riječ o samo nekoliko otkrića, već o mnogo njih, no mi smo naveli samo neka. Da li su u tim slučajevima provođene stroge kontrole ili na neki način analize da se utvrdi da zaista nije došlo do nekakvog intruzivnog djelovanja, ukapanja nekakvog? Drugim riječima, jesu li znanstvenici u takvim slučajevima bili oprezni, da li se u znanstvenoj literaturi nalaze analize u kojima oni predstavljaju dokaze da ti kosturi nisu recimo stari grobovi koji su ukopani dolje? Oni koji su otkrili kosture bili su svjesni problema koja se tehnički naziva intruzivno ukapanje. Prije svega riječ je o zamisli kako su se kosturi, možda s novijeg, spustili na neki stariji sloj stijene. Razmotrimo slučaj Castanedolo u sjevernoj Italiji. Geolog Ragazzoni pronašao je ljudske kosture u slojevima stijena starim oko 4 milijuna godina. Taj sam podatak već i ranije naveo. Pitao se, jesu li ti kosturi uistinu stari 3 do 4 milijuna godina? Ili su se spustili s nekog novijeg sloja, primjerice nakon što je tijelo pokopano? Dakle, možda je prije samo nekoliko tisuća godina netko umro. Njegovi su iskopali grob, položili tijelo na dno, koje se nalazilo u vrlo starom sloju, i potom zatrpali grob. Možda zbog toga nalazimo kosture modernog čovjeka u vrlo starim slojevima stijene. Tako nešto je moguće. No, Ragazzoni je izjavio kako je prilikom vađenja kostura iz zemlje sve pažljivo promatrao. U slučaju da je tijelo bilo pokopano, slojevi stijene iznad kostura bili su ispremješani, što bi primijetio. Rekao je kako su svi slojevi stijene iznad kostura bili netaknuti. Spomenuo je i da je svaki sloj imao svoj raspored mikroslojeva. Svaki se sloj sastojao od tankih slojeva taloga i stijene, a svi su bili netaknuti. To znači kako su kosturi, u ovome slučaju, uistinu iz slojeva stijene u kojima su pronađeni, te da onamo nisu dospjeli iz novih slojeva putem pokapanja ili gibanja zemlje. S pravom postavljate ovakva pitanja, ali potrebno je shvatiti kako su istraživači razmotrili te prigovore te ih znanstveno odbacili. Čini se na temelju različitih primjera biografija i djelomičnih biografija znanstvenika koje ste spominjali u knjizi, da nije uvijek baš zdravo za karijeru objavljivati istraživanja, to jest nalaze koji na neki način ukazuju na takve velike starine. U vašoj knjizi konkretno bio mi vrlo zanimljiv primjer i sudbina čovjeka koji se zove Thomas Lee. Možete li mi ispričati ponešto o njemu?
Thomas Lee bio je arheolog koji je radio u Kanadi. U mjestadi Shegvianda, na otoku, na jednom od velikih jezera, pronašao je dokaze da su ljudi u Sjevernoj Americi bili prisutni prije 125.000 godina. Bilo je to prilično neobično, budući da su prema današnjim teorijama ljudska bića došla u Sjevernu Ameriku tek prije 20.000 godina. Opće prihvaćena teorija je kako su iz Sibira preko Aljaske stigli do Kanade i dalje nastavili prema Sjevernoj i Južnoj Americi. Postoje dokazi od prije 125.000 godina koji su među znanstvenicima izazivali polemiku. Arheologu Liu dogodilo se nešto nevjerojatno. Kada je objavio svoje otkrića, saznao je kako je otpušten s radnog mjesta u Nacionalnom muzeju u Kanadi. Saznao je da su svi uporabni predmeti koje je sakupio uklonjeni s izložbe i spremljeni u skladište, a potom izgubljeni. Na samome nalazištu izgrađeno je ljetovalište, tako da se ondje više nije moglo istraživati. Takve stvari mogu se dogoditi znanstvenicima koji pronalaze ono što ne bi smjeli. Mi nismo znanstvenici. Zato možemo pričati razne priče bez većih posljedica. Možemo pogriješiti, možemo se zabavljati, možemo komentirati, uspoređivati, mentalno gimnasticirati. Možemo iznositi radikalne teze. No ponekad, ponekome i ponegdje to se nije pokazalo pravim putom. No i onako kažu da ljudi ne biraju put, već put bira ljude. Kada smo tek počeli iskapanja na lokalitetu Huetlaco u Meksiku, mislili smo kako je nalazište staro. Bilo je to još daleke 1966. godine i mislili smo da je staro oko 20.000 godina. Tada se to smatralo doista starim nalazištem. Proveli smo takozvano radiometrijsko utvrđivanje datuma, čime se dobiva točno vrijeme iz kojeg nalaz potječe. Upotrijebili smo dvije različite metode, pomoću atoma urana i pomoću kristala cirkona. Na posljedku smo pomoću svih metoda dobili jednaku starost. 250.000 godina. Iskreno govoreći, bila bih sretna s nalazima starim 20.000 godina. To bi mi pomoglo u karijeri. Tada se nalaz od 20.000 godina smatrao uistinu starim, no ne dovoljno starim da bi bio kontroverzan. Bila sam smo naišli na nešto uistinu važno. U teoriji stoji kako ljudi u Novome svijetu, odnosno Sjevernoj i Južnoj Americi, postoje 10 do 20.000 godina, ne dulje od toga. Naši dokazi pokazuju kako moderni čovjek u Novome svijetu postoji 250.000 godina, a današnji stručnjaci tu teoriju ne mogu prihvatiti. To ih izbezumljuje. Godine 1973. kada smo te podatke objavili, imala sam dobar posao i karijeru. Specijalizirala sam se na području proučavanja vulkanskog pepela. Bila sam međunarodno priznata znanstvenica i radila sam za organizacije kao što su NATO i Američka akademija znanosti, koje su mi plaćale putovanja u inozemstvo kako bih držala predavanja. Imala sam honorarni posao u vladinoj agenciji, za koji sam se nadala da će mi omogućiti još bolje poslove. Kasnije sam postala gostujući profesor na jednom od državnih sveučilišta u državi Colorado. Imala sam dobre kontakte sa znanstvenicima u SAD-u i inozemstvu. Sve se to sada promijenilo. Upoznala sam jednog znanstvenika iz Europe koji je tada sa mnom radio na istom nalazištu. Bio je mlad geolog poput mene. Čini mi se kako je tada radio na doktoratu. Prišao mi je i rekao: vjerujem ti da su nalazi stari 250.000 godina, ali moj mi profesor ne dozvoljava da to napišem. Razumjela sam njegov položaj i shvatila da će u biti morati lagati o podacima kako ne bi izgubio posao. Taj je čovjek objavio neistinu. Ona je prihvaćena, te je zauzeo mjesto profesora na jednom od europskih sveučilišta. Ja sam objavila istinu. Ona nije prihvaćena i sada se bavim cvijećem.
Prilikom iskapanja budura u blizini grada Puebla u Meksiku, pokojni arheolog Juan Armenta također je nešto otkrio. Pronašao je slomljen vrh koplja, ukopan u čeljust prapovijesne životinje iz vremena prije 260.000 godina. Tada sam bila vrlo mlada. Novinari su dolazili iz svih krajeva svijeta kako bi istražili otkriće moga oca. Smatrali su to otkriće vrlo važnim, ne samo za grad Pueblo, već i za čitavu zemlju. Čim su prve priče objavljene u časopisima Life, Time i National Geographic, stručnjaci su počeli tvrditi kako je nemoguće da su artefakti toliko stari. Naumili su mog oca staviti na loš glas i sve se promijenilo. Nisu u pitanje doveli samo njegovu čast, već su mu i zabranili da se vrati na nalazište, te mu uskratili pravo da nastavi raditi u struci. Čak su i otišli na nalazište s oružjem i pokušali radnike prisiliti na potpisivanje dokumenata u kojima izjavljuju kako su artefakte podmetnuli na nalazište. Samo je 3 od 60 radnika potpisalo lažno priznanje. Moj je otac bio veoma tužan i smatram da je umro jedan vrlo pametan znanstvenik. Neki ljudi misle kako ovakve informacije možete jednostavno objaviti. Kontroverzne informacije u znanstvenim publikacijama. U tom bi slučaju svi za te činjenice saznali i tako bi sve krenulo. No, tako stvari ne funkcioniraju. Riječ je o zatvorenome sustavu. Ne možete nešto objaviti ako ne pripadate sveučilištu ili ste dio ustanove koja se bavi istraživanjem, budući da znanstveni časopisi vaše članke neće prihvatiti. No, učinite li nešto toliko kontroverzno, ne možete pripadati ustanovi koja se bavi istraživanjem, jer bi se njezini stari članovi mogli usprotiviti ili bi sve rezultiralo lošim publicitetom. Dakle, ne pripadate sustavu. Možda informaciju želite objaviti, ali to nećete uspjeti. Zbog čega se to događa? To je dio ljudske prirode. Na primjer, volite li nekoga i netko vam kaže nešto loše o voljenoj osobi? Ne želite to vjerovati. Ne želite prihvatiti i možda ćete se na osobu koja vam je to kazala čak i naljutiti. Znanstvenici su danas zaljubljeni u Darwinovu teoriju evolucije i kada čuju nešto što se protivi onome u što duboko vjeruju, ne mogu to prihvatiti i počnu se ljutiti na osobu koja im je to kazala, te u tom smjeru poduzmu i korake. Rekao bih kako je to jedan od razloga. Zbog čega u knjizi spominjete kriptozoologiju? Kriptozoologija je znanost koja proučava životinje i druga živa bića koja ne bi trebala postojati u nekom određenom razdoblju prostoru. U svojoj sam knjizi to spomenuo iz jednog razloga. Iznio sam dokaze da su ljudska bića poput nas vrlo davno, milijunima godina ranije, živjela u isto vrijeme kada i čovjek majmun. No postoje dokazi da i sada možda negdje živi biće poput čovjeka majmuna. Engleski antropolog Myra Shackley napisao je vrlo zanimljivu knjigu o dokazima postojanja čovjeka majmuna. Znanstvenici iz različitih dijelova svijeta izvješćuju da čovjek majmun možda još i danas postoji. To biće javnost danas naziva različitim imenima. U SAD-u to je Bigfoot, Sasquatch, u Središnjoj Aziji to je Yeti ili Alma, a u Himalajima snježni čovjek. Dolaze vijesti iz cijeloga svijeta kako čovjek majmun možda još uvijek postoji. Nakon vaše knjige mogli bismo reći više nemamo teoriju evolucije i više ne znamo kako je čovjek nastao. To je dosta problematično. Što nudite za uzvrat? U knjizi Skrivena povijest ljudske vrste predstavio sam arheološke dokaze koji osporavaju današnju teoriju o evoluciji. Zato su nam, kao što ste rekli, potrebna i nova objašnjenja. U ovu knjigu to nisam želio uvrstiti, jer sam želio da svatko samostalno razmisli o novome objašnjenju, a svoje ću objašnjenje izložiti u nekoj drugoj knjizi.
Novu knjigu nazvao sam Ljudska devolucija, odnosno vetska alternativa Darwinovoj teoriji. Pojednostavit ću. U toj knjizi prikazujem tumačenje kako se nismo razvili iz materije, kako darvinisti danas tvrde, već smo prošli proces devolucije počevši od razine čiste svijesti, odnosno duha. Za kraj, kada ste već slali svoje knjige na recenzije raznim znanstvenicima, a pretpostavljam da jeste, koji su, pretpostavljam, uglavnom darvinističkog, nekakvog evolucionističkog usmjerenja, što su oni rekli? S obzirom da je knjiga vrlo detaljno pisana, niste ništa prepustili slučaju. Kakve su bile njihove reakcije? Neke od vaših nalaza je teško osporiti. Što im je onda preostalo? Da li su prihvaćali vaše zaključke? Reakcije su bile različite, budući da znanost nije monolitska pojava. Ima različitih znanstvenika s različitim mentalitetom. Jednoj skupini znanstvenika, nazivam ih fundamentalnim darvinistima, ne odgovara što želim reći i ne žele me čuti. Na primjer, Richard Leakey je o mojoj knjizi Zabranjena arheologija izjavio kako je to čista varka i da će je samo budala shvatiti ozbiljno. Njegovu sam izjavu stavio na korisje knjige, a to je knjigu prodavalo. Naime, ljudi su željeli saznati što ga to u knjizi toliko ljuti. Neki znanstvenici i učenjaci koji nemaju predrasuda napisali su dobre recenzije. Primjerice, recenzija knjige objavljena je u časopisu Social Studies of Science, a napisala su je dva istaknuta povjesničara umjetnosti. Napisali su kako sam to djelo dobro napisao, te da se ne mogu sjetiti niti jednog dijela s područja povijesti arheologije koje se toliko duboko bavi ovom materijom. Većina dijela s područja povijesti arheologije izostavljaju slučajeve o kojima ja pišem u svojoj knjizi. Ovdje ti slučajeve ne spominju čak niti u negativnom smislu. Dakle, ti isteknuti povjesničari umjetnosti smatraju kako sam ja bolje ispričao pravu povijest arheologije nego itko drugi. Moje djelo izazvalo različite reakcije. Neki ga mrze, a nekima se sviđa. U svakom slučaju, hvala vam za večerašnje gostovanje u emisiji. Thank you very much. Bilo je ovo sve od Michaela Krema i knjige Zabranjena arheologija. Tko zna, nekom sljedećom prilikom možda ćemo se uputiti u još veću davninu. Do tada budite pozdravljeni. Toliko je toga iza nas. Tko zna koliko nas toga još čeka. Laku noć.